Nakon ove reportaže pitanje je kako mlade zadržati na selu, motivirati ih za poljoprivredu. I dok, nažalost, poput mladog Imrišića, mnogi prestaju s proizvodnjom mlijeka, ima i onih koji sreću traže u drugim proizvodnjama, pa i ekološkoj. Ivan Vesović iz Novog Sela Palanječkog u Sisačko-Moslavačkoj županiji proglašen je najboljim mladim poljoprivrednikom u Hrvatskoj. Ekološki proizvodi na 12 hektara, radi džemove, sokove i druge ekološke specijalitete. Lentu najboljeg uručila mu je europarlamentarka Marijana Petir, organizatorica natjecanja. 23-godišnji Veselić predstavljat će nas na završnoj svečanosti u Briselu na izboru najboljeg mladog europskog poljoprivrednika. Iako su ga hrvatski agronomski stručnjaci proglasili najboljim mladim hrvatskim poljoprivrednikom, Ivan nije slavio. Kaže, od posla nije stigao. Baviti se poljoprivredom u našoj zemlji nije lako, mnogo je problema. No Ivan je dokaz da kada ste mladi, odlučni i puni znanja, tada je i to moguće. Nakon prospavane noći ne mogu još uvijek vjerovati da sam ja najbolji mladi poljoprivrednik u Hrvatskoj. I veoma mi je ono čast biti najbolji. Prije svega, jer ono, ne smatram sebe najboljim, niti moj OPG nije možda oličenje najboljega. Međutim, mi se puno trudimo i puno radimo i puno toga iza nas. Iza njegove obitelji 10 godina ekološkog uzgoja voća i povrća, tvrde, trud se isplatio. Uzgajaju više od 40 kultura, od viškova izrađuju džemove, sokove, ajvare, slatke namaze, prodaju gotove proizvode i sve se radi ručno i po tradicionalnim recepturama. Ovaj posao me čini sretnim i da se ovdje osjećam doma, jer stvarno i jesam doma i radim na zemlji. I to volim raditi. I prije svega uvijek kažem da je ekološka poljoprivreda stil života, a tek onda proizvodnja. Dan ranije u Maloj Ludini, nedaleko od Popovače, do samog se kraja nije znalo ime pobjednika na natječaju za najboljeg mladog hrvatskog poljoprivrednika. Na natječaju Europske pučke stranke javilo se 55 mladih poljoprivrednika iz čitave Hrvatske, koji imaju inovativnu i dobru ideju za održivu i tržišno orijentiranu proizvodnju. O konkurenciji odlučivao žiri sastavljen od najjačih domaćih stručnjaka. Gledajući dakle svih 55 projekata, naravno da su različiti, ali svaki za sebe je vrlo inovativan. Zapravo je bilo iznenađujuće čitati koliko ti mladi ljudi imaju poticaja i želje pokazati što rade, kako rade i da se prezentiraju u najboljem svjetlu. Naravno da kod toga netko kvalitetnije bolje piše, netko šturije, pa iz tog razloga se i lošije prezentira, ali ukupno gledajući projekti su vrlo kvalitetni. Svi su oni zaslužili prvu nagradu i svi su oni naš putokaz, treba i slijediti. I želim da ti mladi imaju što više sljedbenika za opće dobro, čemu svi trebamo težiti. Nadam se da će ovi poljoprivrednici koji pišu projekte i ovi danas koji su sudjelovali i puno mladih poljoprivrednika konačno skinuti stigmu sa nas starih poljoprivrednika da se u poljoprivredi ne radi, da živimo od poticaja, potpora. Dakle, ovi ljudi su doista izašli sa svojim projektima, vidimo da finaliziraju svoju proizvodnju, imaju nove ideje, završene škole i doista daju jednu novu svjetlost u poljoprivrednoj proizvodnji. Marijana Petir, ambasadorica projekta za izbor najboljeg mladog poljoprivrednika za Hrvatsku, kratko je rekla, uspjelo je. Kaže, svi projekti bili su odlični, a mladi poljoprivrednici već danas imaju cilj i ideju, a prije svega hrabrost. Pokazali su da mogu biti uspješni unatoč godinama lošoj poljoprivrednoj politici i nelojalnoj konkurenciji. Ova upornost tih mladih ljudi je pokazatelj da su oni u stanju sa svojom voljom, sa ciljem koji su si postavili, ili preskočiti i te političke poteškoće koje se javljaju, jer u hrvatskoj poljoprivredi je izuzetno loše stanje i to je naravno demotivirajuće za sve. Ali ja vjerujem da će upravo za hrvatskog seljaka i hrvatskog poljoprivrednika ovo proglašenje najboljih mladih hrvatskih poljoprivrednika biti motivacija da još malo izdrže, jer ja vjerujem da hrvatskoj poljoprivredi moraju doći bolja vremena, zato što svi ovisimo i o hrani koju naš seljak proizvodi, ali i hrvatsko selo ovisi i njegov opstanak o tome da li će ljudi živjeti ostati na selu. Ivan Veselić svakako ima namjeru ostati na zemlji i baviti se poslom koji voli. Već sada ga čekaju rajčice, paprika, mrkva i ostalo povrće. Sve to treba dobro pripremiti za stalne kupce, a narudžbe i dalje samo stižu. Trenutno obrađuju 12 hektara. U najam su od države dobili još 50, pa će na godinu širiti proizvodnju. Cijela je obitelj u tome. Majka priča, Ivan je već od najranijih dana krenuo s njima u polje i ljubav prema zemlji
ostala je do danas. Pomažu to dok su mali. Onda kad dođe vrijeme puberteta, onda im baš ne zanima poljoprivreda. Onda malo odu, ali evo kad to prođe, onda se ponovo vrati i krene stvarno ozbiljno. Sad je stvarno ozbiljan i puno radi i puno planira i učestvuje u svemu tome i evo ponosni smo zbog toga. Ivan smatra da će se ekološka hrana tražiti sve više, pa budućnost hrvatske poljoprivrede vidi u obrazovanim poljoprivrednicima, jer će samo oni moći zadovoljiti potrebe izbirljivog tržišta. I sam se još školuje, tvrdi jedna od tajnih uspjeha u poljoprivredi je u zatvorenom ciklusu i prodaji prerađevina. Gotovi proizvodi predstavljaju naš OPG na policama kada nema svježeg povrća, znači to je zaokružen proces gdje vi proširujete vašu proizvodnju maksimalno na cijelu godinu. I to je bit, znači te prerade gdje vi stvarate profit i kad ga zapravo nemate. Iako su mu tek 23 godine, Ivan razmišlja ozbiljno. Ovom pobjedom izravno je ušao u izbor za najboljeg mladog europskog poljoprivrednika, koji će se prema najavama održati u Europskom parlamentu sredinom studenoga. Kaže i ondje namjerava pripremiti iznenađenje.